Dobar dan, evo opet vas lijepo pozdravljamo iz najljepšeg malog grada Daruvara. Nalazimo se ovdje na jednom brežuljku iznad Daruvara, u neposrednoj blizini centra. Ovdje ispred mene je dvorac kojeg ćete upoznati jednom drugom zgodom, koji je izgrađen 1776. Međutim, pravi razlog je ovo drvo iza mene. Drvo je vrste ginkgo biloba i tijekom ovog mjeseca, dakle mjeseca veljače, sve do kraja veljače, svi ljudi mogu glasati za drvo godine. Naime, to je jedna aktivnost gdje se promovira i zdrav život i zdravo okruženje. Zašto ovaj naš ginkgo je poseban? Naš ginkgo je inače pobjednik u Hrvatskoj, proglašen je najljepšim stablom, a njegova specifičnost je ta da on spada u jednu posebnu vrstu koja je starija čak i od dinosaura. U živom svijetu ne postoje ništa slično ginkgu. Inače je ginkgo kao vrsta došla iz Kine i u Kini je to drvo cijenjeno, hvaljeno, pripisuju mu se nadnaravne sposobnosti, a na tlu Europe je dosta rijetko. Specifičnost je i ta da postoje muško i žensko stablo. Ovdje se nalazimo pred ovim ljepotanom koji je star 242 godine. Kako možete glasati da upravo daruvarski ginkgo postane drvo broj 1 cijele Europe, možete pronaći na našoj stranici Daruvar Kapovčo. Na toj stranici, osim informacija o ginkgu, osim informacija o glasanju, možete vidjeti i sve o putovanju u sklopu projekta koje će biti tijekom srpnja i kolovoza 2020. po Sjedinjenim Američkim Državama sa ciljem promoviranja gradova Daruvara, Lipika, Sirača i rubnih općina koje im gravitiraju kao poželjnih turističkih destinacija. Zahvaljujem vam još jedanput što pratite stranicu i nadam se čak i poslovnoj suradnji sa vama ne bi li nam i financijski pomogli i omogućili da projekt Daruvar Cup of Joy ide dalje i ove godine. Hvala vam lijepo.